U prošlotjednoj radijskoj emisiji Srce Europe snimljenoj u Europskom parlamentu sudjelovali su zastupnici Dubravka Šuica i Davor Ivo Stier i raspravljali o trenutno najvećem izazovu za Europsku uniju – migracijama. Nije jednostavno pristupiti i riješiti ovaj problem jer je stupanj razvijenosti 28 članica različit, ali točno je da se treba suočiti s izazovom i sve institucije EU-a pa i Europski parlament zalažu se da se problem riješi na temelju solidarnosti, koja je jedan od stupova EU-a, naglasila je Dubravka Šuica. Ona je dodala da migranti i izbjeglice nisu ista kategorija, pa i to pitanje treba riješiti. Očekujemo da će Europska komisija uskoro predstaviti prijedlog kvota za prihvat migranata u članicama EU-a. Uspješnost ove inicijative bit će spremnost zemalja članica odgovoriti na apele solidarnosti. Europska unija se treba braniti, ali i odgovorno ponašati, izjavila je Šuica. Ona očekuje da će se predstaviti paket zakona koje će članice Unije početi poštivati. Stoga optužbe da je Europska unija zakazala ne stoje, već se treba dosljedno nositi s ovakvim pitanjima. Europska unija mora pomoći izbjeglicama koje su u potrebi. Nalazimo se u Europskoj godini razvoja, ali je realnost nametnula da se zapravo nalazimo u godini migracija, poručio je Davor Ivo Stier, koordinator Europske pučke stranke u Odboru za razvoj. Razvojna suradnja je dio rješenja ovog pitanja, a EU i njezine članice sa gotovo 50% udjela u pružanju globalne razvojne pomoći već pridonose uveliko u svladavanju siromaštva, dodao je Stier.